Je li itko od vas u posljednjih recimo 6 mjeseci, ajde kod nove godine, vidio negdje na televiziji, na internetu, u novinama, na radiju čuo bilo šta, bilo koji članak, bilo koji prilog koji bi povezali s ovom temom? Nitko. Znači nitko ne gleda sportsku televiziju. Da. O čemu se radi? Što su zapravo mediji? Mediji u svojoj osnovi znači sustav koji povezuje vas, sportaše, vrhunske sportaše, sa gledateljima, sa onima koji žele nešto više doznati o sportu. Isto tako u politici, isto tako u kulturi, isto tako u svim segmentima života. Novinar je onaj koji bi morao biti spona između javnosti i uskog kruga zanimanja te javnosti. Ali isto tako i spona od uskog kruga koji je negdje na vrhu, dakle bilo u sportu, bilo u politici, bilo u kulturi, prema širokim masama u javnosti. Dakle, da u svijetu takvi mediji postoje i dakle da u Hrvatskoj ne postoje. Zašto to tvrdim? U sportu prvenstveno. Danas u Hrvatskoj velika većina medija se bavi samo i isključivo vrhunskim sportom. Svi znamo da sport ne samo da nije samo vrhunski, nego da se sport dijeli na vrhunski, natjecateljski, školski, dječji, sport invalida, u konačnici i rekreacija. Zašto je tome tako? Rekao bih da je negdje osamostaljenjem Hrvatske, dakle prije 20 godina, Hrvatska naglo shvatila da su mediji itekako zanimljivi. I ako ćete se sjetiti, prije 25 godina u Hrvatskoj postojala jedna televizija, 2 novina, 3 magazina i 2 radio postaje. Danas toliko postoji samo u ovom kvartu. Naime, mediji su otišli užasno široko, mediji su se razvili u svim segmentima, dakle ponavljam i u onom nekakvom opće kulturnom, sportskom i bilo kojem drugom segmentu. I dakle da je u takvoj sili i masi novonastalih medija trebalo naći silu i masu novonastalih novinara. Paralelno sa razvojem medija, paralelno sa razvojem novinarstva ili novina ili medija u Hrvatskoj, nije se razvijala i priprema tih istih novinara za sve ono što ih predstoji. Što novinar mora znati? Novinar bi morao znati ono čime se bavi. Dakle, morao bi znati da ako želi pisati nešto o nogometu, morao bi, ako ništa drugo, barem znati pravila nogometa. Morao bi znati ko su ljudi koji igraju nogomet, morao bi znati kako doći do prave informacije i morao bi tu informaciju na kulturni, normalni i javnosti pristupačan način napisati u novinu. Da bi do svih tih informacija došao, dakle, mora biti škola, mora znati hrvatski književni jezik, mora biti pristojan, kulturan, mora biti strpljiv i ono što je najbolje, mora znati ljudi. Ne postoji jednostavno univerzalni novinar koji to sve može imati samo zato što je odlučio biti novinar. Svaki novinar, svaki medij bi morao školovati svoje buduće novinare, sadašnje novinare ili novinare koji će to kad-tad postati. Željom da se postane novinar, ne postaje se novinar. Mi danas, kad sam već spomenuo sportsku televiziju, imamo veliki broj mladih ljudi koji žele postati novinari. Da bi postali novinari, moraju se obrazovati. Moraju znati što znači rekreacija, konkretno kad smo već ovdje, što znači sport, što znači tajne rekreacije, što znači prehrana. Sjajno, sam malo prije saslušao i čuo neke stvari koje pojma nisam imao, zato mi je lijepo doći na ovakve skupove. Što znači opasnosti, evo baš konkretno prehrana, što znači opasnosti u tome da se 2 liječnika ne poveže? Što znači opasnosti da imate roditelja na terenu koji urla na trenera zato što njegov sin ili kćer sjedi na klupi, a neće drugi sin ili kćer igre? Kakve su to poruke? Profesor iz Italije je rekao malo prije da nije sve na roditeljima, ali velika odgovornost i na roditeljima. Vratit ću se na početak. Mediji u svemu ovom imaju ulogu. I mediji, da bi došli do toga da napišu nešto o sportu, u ovom pogledu, dakle rekreacijskom sportu, moraju biti dobro obrazovani, odnosno novinari u tim medijima moraju biti dobro
povjerenje, nemaju tu svijest. Današnja svijest je da se novina mora prodati, da se radio mora slušati i televizija mora gledati. Takva svijest je dovela do toga da kad Ivica Kostelić prođe drugi kroz cilj, kažemo sve nije vama neko prebrzo. Do toga dolazi. A takva svijest i takav novinar koji to podržava, takav medij koji to gura, nikad neće doći na ovakav sastanak, nikad neće biti na utakmici nekakvog dječjeg kluba i nikad o tome neće znati napisati ništa. Jer ne znam, ponavljam, kad sam samo to čuo, prehranu, ne znam kako se dva liječnika mogu povezati ili ove silu, ove druge predavanja koje su itekako zanimljivi, ne znam jednostavno kako se djeca radi. S druge strane, da li se mi ovdje ili bilo ko čovjek koji se bavi rekreacijom zato da bi bio u mediju i da bi izašao u novinama ili zbog sebe? U svojoj karijeri, a ona u novinarstvu traje 25 godina, jako puno puta sam čuo od ljudi koji su poklonici rekreacije ili koji se njome bave. Znate, nas nema u medijima i zato nema puno rekreativaca. Dvojbe. Zašto? Ako se ljudi bave rekreacijom da bi bili u medijima, onda to nije dobro. Slažite se, ja sam to ponavljam samo. Ali ako se bave rekreacijom da bi bili u medijima i samo da bi bili u medijima, onda je Hrvatska idealna zemlja za to, jer će sasvim sigurno nekom mediju neko napisati da je neko na nekom rekreacijskom turniru, odbici na pjesku ili skijaškom trčanju razbio glavu u umiru. I to će mediju napisati. On neće napisati da je bilo 3000 ljudi, da su rezultati potpuno nevažni, da je super važno, da je najmlađi sudionik imao 14 godina, najstariji 86. To će tu u Švedskoj naći, u Hrvatskoj teško. Da bismo to promijenili, dakle jednu i drugu sliku o tome što su mediji, što mediji trebaju raditi, moramo raditi zajedno. To će biti teško. 20 godina nekakvih navika koje smo stekli u hrvatskom medijskom eteru će biti vrlo teško promijeniti. Ali ako smo ovdje došli, ako ovdje dolazimo, i evo ja sam u Križevcima, ne znam, 5. ili 6. put, ali volim ići na ovakve skupove, ako shvatimo da se do medija zapravo može doći relativno lagano i da mediji nisu bauk, da se vrlo lagano mogu naći i među vama ljudi koji će medijima osigurati informaciju, onda smo već na dobrom putu. Ja ću vam otprilike pokušati opisati kako izgleda jedan dan ili jedno popodne u nekoj medijskoj kući. 3 dežurna novinara, 640 vijesti, 14 montaža i 5 minuta programa. Dakle, drugim riječima, da bi sve to 3 nervozna čovjeka koji su dežurni, pa kako su nedelji kad je ovako lepo vreme, to napravili, vi ih morate pripremiti na to da postoji nešto što je zanimljivo. Da postoji skup djece, od 1000 djece iz svih krajeva Hrvatske, koji će doći negdje nešto napraviti, biti, baviti se sportom, rekreacijom ili bilo čime drugim. Dakle, potrudite se da vaše aktivnosti saznaju i mediji. To nije nikakva problema. Medijske adrese su danas dostupne apsolutno svima. Ne jedan, ne 2, ne 22 puta, nego 222 puta pošaljite vaše dopise, danas je to potpuno besplatno, sa e-poštom, dakle možete obavijestiti da se nešto pripremi. Drugo, dan prije ili 2 dana prije ćete izvijestiti o točnom broju natjecatelja, a kad se to održi ćete ili vlastite snimke, fotografije ili u najgorem slučaju barem nacionalne vijesti da je nešto bilo, poslati svim tim medijima. Vjerujte mi da će za mjesec, 2, 5, ako niko drugi, barem lokalni mediji početi o tome izvještavati. Naročito ako se to učestalo, naročito ako vi budete dovoljno uporni i naročito ako u tim događajima se i ti ljudi koji tamo budu i prepoznali. Još ako neko je objavi fotografiju, bit će sjajno. Dakle, koliko god u ovom trenutku imali neobrazovane, nažalost moram to reći, novinare u sportskoj novinarstvu u Hrvatskoj, koji ne znaju, ne razumiju čak niti pravila novine, a kao gimnastike, atletike, plivanje ili bilo čega drugog,
i koji isključivo samo zaziru od toga što će reći izvršni predsjednik jednog zagrebačkog nogometnog kluba i samo dok njega čekaju satima ispred Maksimirske 128, a vi sjedite i čekate da vam mediji nešto odgovore i da vas razumiju, neće vam se ništa nažalost govoriti. Pa se nadam da sam i s ovim barem malo što. Hvala.